Preživele žrtve genocida u Srebrenici učenjem fatihe i polaganjem cvijeća obilježile su godišnjicu masovnih ubistava koje su pripadnici MUP-a Republike Srpske počinili u selu Kravice u julu 1995. godine. Tog vremena dobro se sjeća Ramiza Gurdić koju su u genocidu ubijena dvojica sinova i suprug Junus. Nisam ga više nikad vidjela, Junusa sam malo vidjela u koloni. Mustafu sam vidjela prema igralištu, iz Kasabe su ga otjerali na Vranjevo i to gdje je završio. To sam čula da je njega Ardemović strijelo. Ne možemo mrtve vratiti. Boga molimo da se procesuiraju odgovorni zbog budućnosti da se više ovako nešto ne ponavlja.